I naš je Orijent počeo s pripremama. Trener Damir Milinović na Krimeji je obavio prvi trening sa 20 igrača i 3 vratara. Tijekom zimske pauze iz crvenog su dresa otišli Adrian Liber, Loren Maružin, Antonio Dedić i Bruno Bilić. Ali došla su brojna pojačanja, a traje i sjajna suradnja Krimeje s Rujevicom. Srzentić se vraća, to je naš junior, to nam je isto vrlo važno. U Vinodolu odigrao odličnu zapaženu sezonu. Vraća se i Kristijan Fuća, koji je u Grobničanu nakon operacije vilice i pauze od 6 mjeseci se vratio i uvjereni smo da će biti pravo pojačanje. I dva igrača iz Rijeke, to su Hođa, Veldin Hođa, mladi reprezentativci U19 Hrvatske i Marko Putnik. Oba dva igrača koji će donijeti novu energiju koju smo izgubili, koji smo djelomično izgubili odlaskom Glibera. I tu se još jednom pokazuje koliko dobro suradnja sa Rijekom funkcionira na obostranu korist. Liber je nama pomogao i pomogao Rijeci da sada dobiva kompetitivnog igrača, a nadam se da će tako i Putnik i Hođa njegovim stopama, uz Smolčića koji je već tu i ja vjerujem na domak da se vrati u Rijeku. Prvoj su momčadi priključeni još dvojica juniora, Edina Janović i Mateo Tešić. Svi u proljetnom dijelu prve HNL očekuju efikasniji, bodovno očekovitiji i plasmanom na tablici bolji Orijent. Dečki su željni, zaželili se, premda nije bilo puno pauze. Došli su već dosta i u treningu jer su dobili program nakon zadnje utakmice za održavanje forme, da ne izađu totalno iz kondicije. Tako da evo vidim da su, hvala Bogu, svi došli zdravi. Imamo jedino mali problem tu sa Brdarom i sa Flegom koji su ozlijeđeni, ali evo svi drugi su dobri. Nadam se da će se oni ubrzo priključiti trenizima i da ovu polusezonu odradimo na što bolji mogući način, a to znači da se dobro spremimo, da odigramo dobre prijateljske utakmice i da spremni dočekamo nastavak prvenstva. Trener i dopredsjednik Oljanin pričaju nam o očekivanjima u drugom dijelu sezone i o planu priprema o prijateljskim utakmicama. Niko nije zadovoljan sa ovim mjestom, što sam rekao, ni brojem bodova i da sa našim trenerom Milinovićem koji apsolutno sad to sve drži pod kontrolom, upoznao je momčad i da ćemo kroz dobre, kvalitetne prije svega pripreme, imat ćemo 7 do 9 jakih utakmica i kroz to ćemo isprofilirati momčad da na proljeće napravimo onaj iskorak prema vrhu tablice koji je apsolutno objektivno neophodan. Dogovorili smo s namjerom te jake utakmice jer nam trebaju te jače utakmice. Volimo vidjeti gdje smo u toj situaciji sa jačim protivnikom. Dogovorili smo već sljedeći utorak 12. utakmicu sa mađarskim prvoligašem MOL Fehervar koji je drugi na tablici u Mađarskoj prvoj ligi. 23.1. igramo sa Olimpijom iz Ljubljane i 30.1. igramo sa Domžalama. Znači sve oba dva slovenska prvoligaša. Normalno da je tu i utakmica 27.1. sa Opatijom. Imamo tu utakmicu 31.1. sa Lučkim iz Zagreba i imamo utakmicu dogovorenu 3.2. sa Grobničanom. Ako postoji nešto čemu ama baš svi imaju isto mišljenje, onda su to navijači. Onaj divni, a skoro pa već zaboravljeni nogomet s publikom. Pa to je ono što svi očekujemo. Ja mislim da nema sportaša, nema čovjeka koji se ne veseli opet punim tribinama, publici na svakoj utakmici, tako da mi nestrpljivo očekujemo. Sve ovo radimo u nadi da ćemo imati publiku na stadionima, jer evo, možda se to i već sa proljećem i smiri ova pandemija, tako da će se ljudi moći vratiti, jer vjerujem da su i oni željni nogometa, navijanja, a niko sretniji od mene i mojih igrača da imamo opet punu Krimeju, da se svi zajedno veselimo novim uspjesima i da dočekamo svi zajedno nastavak prvenstva.